Poštovani gledaoci, dobro vam večer. U četvrtak u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U ostatku zemlje sunčano uz malu do umjerenu oblačnost i postepeno na oblačenje poslije podne. U jutarnjim satima kiša je moguća u Hercegovini i na istoku Bosne. Prema kraju dana i u toku noći kiša i pljuskovi su mogući širom zemlje. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Tokom noći se očekuju jaki udari vjetra. I u novembar smo ušli uz promjenjivo i iznadprosječno toplo vrijeme. Dan ćemo dakle u istočnoj i centralnoj Bosni započeti uz obilje sunca. Poslije podne će biti zabilježena i maksimalna dnevna temperatura zraka od 23 stepena u Zvorniku. Vrijednost UV indeksa iznosit će 2. U Semberi i Posavini vremenske prilike još ne priliče za 11. mjesec, ali u svakom slučaju vjerujem da je mnogima drago na našoj karti vidjeti sunce. Prema kraju dana ipak pad temperature te nešto više oblaka. Kišni intervali uglavnom u noći na petak. Pretežno sunčano vrijeme očekuje se na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Živo u termometru, kao što možemo vidjeti, dosegnuće do 21 stepen. U večernjim satima slaba kiša koja će preći u pljuskove. Petak donosi padavine i pad temperature, a prvi dan vikenda ponovno u sunčane intervale. Uglavnom pretežno oblačno vrijeme praćeno kišom očekuje se na jugu naše zemlje. U popodnevnim satima doći će do prodora sunčevih zraka. Tada će biti zabilježena i najviša temperatura zraka od 21 stepen u Neumu. Osjetno hladnije u Gacku i Tomislavgradu sa samo 14 stepeni. I narednih dana uglavnom možemo očekivati sličnu vremensku sliku, te kišobrane treba nositi za svaki slučaj. Promjenjive vremenske prilike u Hrvatskoj, jugo će ponovno naglo jačati, krajem dana ponegdje i olujno. U susjednoj Srbiji malo sunca, malo kiše. Maksimalna dnevna vrijednost zraka od 20 stepeni očekuje se u Beogradu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Budvu, koje se nastavljaju kišni intervali. Poboljšanju vremenskih prilika, kao što možemo vidjeti, ni traga ni glasa. Pratili ste vremensku prognozu OBN televizije. U nastavku ne propustite serijski program. Na rasporedu su Karatahta, Jedina ljubav, Tim i Sjenke i Amanet. Poštovani gledaoci, dobro vam večer. Utorak u Bosnu i Hercegovinu donosi pretežno oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Vjetar umjerene jačine južnog i jugoistočnog smjera. Danas je uglavnom dan protica uz pretežno oblačno vrijeme. Sutra u istočnoj i centralnoj Bosni ponovno kiša. U jutarnjim satima pljuskovi, nakon toga mirnije, te će preovladavati oblačno vrijeme u slabu kišu. Jači intenzitet ponovno možemo očekivati prema kraju dana. Vrijednost UV indeksa iznosit će 2. Kiša te česti pljuskovi ponovno u Semberi i Posavini. Probleme će također stvarati jači intenzitet vjetra. Ponegdje možemo očekivati i grad. Maksimalna dnevna vrijednost zraka i dalje ugodna, a bit će zabilježena u Bijeljini sa 19 stepeni. U večernjim satima temperature će se znatno spuštati, te će jakne svakako biti potrebne. Dan ćemo na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje započeti uz maglu i nisku na oblaku. Kako dan bude odmicao, kiša, pljuskovi, navečer i grmljavina. Temperatura u padu, tako će živo u termometru dosegnuti do najviše 16. 17. podioka. Kratkotrajno poboljšanje vremenskih prilika očekuje se u četvrtak. Kao što možemo vidjeti, slična vremenska slika prognozira se na jugu naše zemlje. Slijedi novo jače oblačenje sa kišnim intervalima, često u obliku pljuskova koji će ponegdje biti praćeni grmljavinom. Ponegdje će biti i obilnije kiše, te treba skrenuti pažnju na otežan saobraćaj. Temperaturno kretanje od najviše 20 u Neumu do najniže 12 stepeni u Tomislavgradu. Česta kiša sutra se očekuje u susjednoj Hrvatskoj, ali neće pasti prevelike količine. Puhaće umiren jugozapadnjak i jugo. Uglavnom pretežno oblačno vrijeme dominirat će u Srbiji. Prema kraju dana slaba kiša koja će prijeći u pljuskove u noći na srijedu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu, u kojoj se, kao što možemo vidjeti, naredna dva dana očekuje pretežno sunčano vrijeme. Stigli smo do kraja vremenske prognoze. Vama, dragi gledaoci, hvala na izdvojenoj pažnji i iza 19 sati ne propustite pogledati serijski program. Na repertuaru su Doktor, Jedina ljubav, Tim i Sjenke i Amanec. Od 22:30 svakako dijalošku emisiju Refleks. Poštovani gledaoci, dobro vam večer. Četvrtak u Bosnu i Hercegovinu donosi pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab uglavnom južni i jugozapadni. Prije podne po kotlinama Bosne i uz riječne tokove magla ili niska na oblaka. Dakle, sutra u istočnoj i centralnoj Bosni možemo očekivati stabilizaciju vremenskih prilika. Ali ona neće trajati dugo, budući da petak donosi novu obilniju kišu. Prvi dio dana proticat će uz maglu i nisku na oblaku. Nakon toga prodor sunčevih zraka, te će dominirati pretežno sunčano vrijeme. Tada će biti zabilježen i maksimalna dnevna vrijednost zraka od 17 stepeni u Zvorniku, uglavnom za stepen 2 niže u ostalim gradovima.
U Semberi i Posavini u jutarnjim satima uz prisutnost zaostalih niskih oblaka, te može pasti i koja kap kiše. Od popodnevnih sati vedrije i suho. Živo u termometru, kao što možemo vidjeti, dosegnuće do najviše 16-17 podioka. 11. mjesec je počeo uz obilje sunca i iznad prosječne temperature. Mnogi su se pitali da li će ove godine biti snijega i prave zime. Tačan odgovor na to pitanje vam ne mogu dati, ali kako stvari za sada stoje, smiješi nam se zima. Četvrtak i na zapad i sjeverozapad naše zemlje uglavnom donosi pretežno sunčano vrijeme. Predah od padavina do večernjih sati, kada će početi slaba kiša, a u noći na petak ponovno možemo očekivati pljuskove. Najviša dnevna vrijednost zraka od 18 stepeni očekuje stanovnike Samskog mosta. Slična vremenska slika i na jugu naše zemlje, koja kap kiše u jutarnjim satima kada će preovladavati oblačno vrijeme. Uglavnom oko 12 sati možemo očekivati razvedravanje, te će barem na kratko biti i potpuno bez oblaka. Temperaturno kretanje od najviše kako u ovoj regiji, tako i u cijeloj zemlji 18 stepeni u Mostaru, do najniže 11 u Tomislavgradu, što je svakako realnije za ovo doba godine. U Hrvatskoj jutru magla i svježije, pritluje moguć i slab mraz. Uglavnom pretežno oblačno vrijeme, ponegdje u slabu kišu prema kraju dana. Obilje sunca u susjednoj Srbiji, maksimalna dnevna vrijednost zraka dosegnuće do najviše 14 stepeni. Suho je uglavnom stabilno vrijeme u gradovima iz okruženja. Nova destabilizacija pristići će već u petak. Toliko vremenu. Vama, dragi gledaoci, hvala na izdvojenoj pažnji i iza 19 sati ne propustite pogledati serijski program. Na repertuaru su Doktor, Jedina ljubav, Tim i Sjenke i Amanet. Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas u Bosni i Hercegovini kiša. U nekim područjima možemo očekivati snijeg. Maksimalna dnevna vrijednost zraka kretaće se između 8 i 10 stepeni. U istočnoj i centralnoj Bosni danas jače pogoršanje i od mnogih dugo očekivani snijeg. Puhaće jak vjetar južnog smjera. Kratkotrajno poboljšanje vremenskih prilika možemo očekivati u petak. Živo u termometru dosegnuće do najviše 5. podioka u Višegradu i Goraždu, a stepen iznad nule mogu očekivati građani Sarajeva. Slična vremenska slika i u Semberi i Posavini. Jutra će proticati uz temperature u minusu, a kako dan bude odmicao, doći će do porasta dnevnih vrijednosti zraka. Tako će maksimum u ovoj regiji biti zabilježen u Derventi sa 6 stepeni. Pljuskovi praćeni grmljavinom prognoziraju se u noći na srijedu. Na zapadu i sjeverozapadu utorak će proticati uz kišne intervale, a u jutarnjim satima sa susnježicom. Ova regija će danas biti najtoplija, te će maksimalna dnevna vrijednost zraka iznositi 10 stepeni u Velikoj Kladuši. Do petka promjenjivo oblačno i prohladno, ali svakako normalnije vrijeme za ovu doba godine. Snijeg će na jugu naše zemlje zahvatiti Livno, Tomislavgrad i Gacko. U ostalim gradovima nastavljaju se padavine u vidu kiše. Intenzitet padavina nešto jači u jutarnjim satima. Od popodne može doći do kratkotrajnog razvedravanja. U noći na srijedu grmljavinsko nevrijeme. U susjednu Hrvatsku pristiglo je dosta sunčanije vrijeme. Kiša će se ipak zadržati u Dubrovniku. Temperature i dalje znatno iznad prosjeka. Destabilizacija vremenskih prilika od četvrtka. U Srbiji utorak će proticati uz kišu. Poboljšanje vremenskih prilika još nema na vidiku. Današnji maksimum očekuje se u Nišu sa 10 stepeni. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu, u kojoj će prevladavati pretežno sunčano vrijeme. Toliko vremenu. Hvala na pažnji i ostanite uz program OBN televizije. Dobro večer, dragi gledaoci. Sutra će jutro protjecati uz umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz postepeno razvedravanje. U jutarnjim satima slaba kiša je moguća ponegdje u Hercegovini. Vjetar slab uglavnom istočni i sjeveroistočni. U istočnoj i centralnoj Bosni noć ka nedjelji će biti hladna i postoji mogućnost pojave barem prizemnog mraza. U toku dana uz prisutnost sunčevih zraka, ali i nešto nižih temperaturnih maksimuma u odnosu na danas, te će živo u termometru dosegnuti do najviše 12. podioka u Goraždu. Stabilna anticiklona dominirat će u Semberi i Posavini. Sve gradove ove regije obasjat će sunce. Iako će se jutarnje vrijednosti zraka teško kretati od nule, u toku dana najviša temperatura će biti zabilježena u Brčkom i Derventi sa 10 stepeni. Od ponedjeljka maksimumi će se drastično mijenjati i dosezati do 20. podioka. Stanovnici zapada i sjeverozapada mogu uživati u obilju sunca. Nešto slabija destabilizacija vremenskih prilika moguća je utorak. Temperature će se kretati između 10 i 9 stepeni.
Nakon dužeg perioda kišnih dana u Hercegovinu će pristići stabilne vremenske prilike, poslije podne ponegdje uz nešto više oblaka, koji se neće dugo zadržati, i narednih dana stoji slična vremenska slika. Najviša vrijednost zraka, kako na jugu naše zemlje, tako i u cijeloj državi, sutra će biti zabilježena u Neumu sa 15 stepeni. Nedjelja će u Hrvatskoj biti dan sa najviše sunčanih sati u ovoj sedmici, ali ipak će na Jadranu biti vrlo vetrovitro uz jaku i olujnu buru. Dolazak novih oblaka najava su vjerovatne promjene vremena u utorak. Pretežno sunčano vrijeme prognozira se i u susjednoj Srbiji sa maksimumom od 9 stepeni. Stabilne vremenske prilike i u gradovima iz okruženja. Pogoršanje vremenskih prilika pristići će početkom sljedeće sedmice u Ljubljanu i Beč. Pratili ste vremensku prognozu, hvala vam na izdvojenoj pažnji i u nastavku ne propustite seriju Ljubav u doba mržnje. Dobar dan, poštovani gledaoci. Prije podne po kotlinama u Bosni magla. U poslijepodnevnim i večernjim satima se očekuje naoblačenje u cijeloj zemlji, vjetar slab južnog smjera. U istočnu i centralnu Bosnu, nakon kratkotrajne stabilizacije vremenskih prilika, prvi dan vikenda donosi padavine. Prvi dio dana protječat će uz malu do umjerenu oblačnost, dok će u drugom dijelu pad atmosferskog pritiska usloviti kišu ili snijeg. Maksimum od 9 stepeni bit će zabilježen u Zvorniku, nešto hladnije u Sarajevu 4. Destabilizacija vremenskih prilika i u Semberi i Posavini. Suho i stabilno vrijeme zadržat će se u Dermeti, gdje će ujedno biti i najviša dnevna vrijednost zraka od čak 11 stepeni. U ostatku gradova ove regije preovladavat će kišni intervali. U jutarnjim satima prognozira se jači intenzitet padavina, koji će ponegdje biti praćen grmljavinom. Obilje sunca nastavit će se na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Snijeg se tek ponegdje može očekivati, temperature znatno iznad prosjeka, te će živo u termometru dosegnuti do najviše 12. Podioka u Bihaću, Velikoj Kladuši, Prijedoru i Sanskom mostu. Kiše i na jugu naše zemlje. Snježne padavine zahvatit će Tomislavgrad i Gacko, gdje su ujedno i najniže, ali realnije dnevne vrijednosti zraka od 4 i 5 stepeni. Prave zime još nema na vidiku. Sunce se nastavlja u susjednoj Hrvatskoj. Izuzetak su Dubrovnik i Split, u kojim će u jutarnjim satima doći do padavina u vidu kiše. A kako dan bude odmicao, pristići će prodor sunčevih zraka. Kiša širom Srbije. Maksimalna dnevna vrijednost zraka od 11 stepeni prognozira se u Beogradu i Novom Sadu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Budvu, u kojoj nakon suhog i stabilnog vremena subota donosi kišu. Kratkotrajno poboljšanje vremenskih prilika već od sutra. Toliko vremenu. Hvala na pažnji i ostanite uz program OBN televizije. Poštovani gledaoci, želim vam dobar dan. Danas nas očekuje pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. U višim područjima i na planinama slab snijeg. U Hercegovini i centralnim područjima Bosne su lokalno mogući jači pljuskovi. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Nakon sunčanog četvrtka danas u istočnoj i centralnoj Bosni ponovno kišovito. Gotovo čitav dan nas očekuju kišni intervali ponegdje i u obliku grada. U večernjim satima se uglavnom očekuju pljuskovi i grmljavina. Temperature i dalje ugodne, tako će živo u termometru do najviše 14. Podioka u gotovo svim gradovima ove regije. U jutarnjim satima u Semberi i Posavini oblačno vrijeme, koje će naravno, kao što možemo vidjeti, prijeći u kišu. U večernjim satima intenzitet kiše će jačati, te može praviti i probleme u saobraćaju. I narednih dana se očekuje slična vremenska slika, jer štit oblaka sa jugozapada polako dolazi prema nama i donosi izuzetno vlažan zrak te jak vjetar. Dan ćemo na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje započeti uz padavine. Ova kiša će biti prilično uporna, dakle je vrlo teško da će doći do razvedravanja u toku dana. Maksimalna dnevna vrijednost zraka kretat će se između najviše 14 i 11 stepeni. Dakle, došlo je do pada dnevnih vrijednosti zraka, što će se i nastaviti budući da će temperatura već od sutra spuštati se za 4-5 stepeni. Jutarnji minus danas će biti zabilježen u Hercegovini, tačnije Tomislavgradu, sa minus 1. Kako dan bude odmicao, svakako toplije, ali i kišovito. Dakle, bit će potrebne kapuljače, kišobrani, pa navečer čak i jakne, budući da će temperatura opet pasti, a i nešto jači intenzitet vjetra će svakako uticati na dojam hladnoće. Kišovito vrijeme u Hrvatskoj, nakon umjerenog jugozapadnog vjetra, zapuhat će sjeverni vjetar i jačati. Za vikend pretežno sunčano i hladnije. Destabilizacija vremenskih prilika pristigla je i u susjednu Srbiju. Maksimalna dnevna temperatura od 14 stepeni prognozira se u Nišu. Nestabilno je u gradovima iz okruženja, od sutra uglavnom smirivanje vremena, osim u Skoplju gdje će se nastaviti kiša. Pratili ste vremensku prognozu OBN televizije. Hvala vam na izdvojenoj pažnji i ne zaboravite kišobrane.
Poštovani gledaoci, dobro vam večer. Sutra u Hercegovini oblačno, u Bosni djelimično vedro. Povremeno lokalni pljuskovi očekuju se u Hercegovini i jugozapadu Bosne. Jače padavine se očekuju u noći na subotu. Vjetar jak južnog smjera, povremeno će biti i olujnih udara. U istočnoj i centralnoj Bosni petak će biti najtopliji dan u ovoj sedmici. Maksimalna dnevna vrijednost zraka dosegnuće do najviše 27. podioka u Zvorniku, što je svakako iznad prosjeka za ovo doba godine. Ipak u večernjim satima drastičan pad temperature te slaba kiša koja će prijeći u pljuskove ponegdje praćene i grmljavinom. Uglavnom oblačno vrijeme očekuje se u Semberi i Posavini. Postepeno razvedravanje kako dan bude odmicao u ovoj regiji će biti zabilježena i današnja najviša temperatura zraka od čak 28 stepeni u Bijeljini. Navečer svakako ne zaboravite kišobrane, budući da će uslijediti padavine. Vjerujem da je mnogima na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje sutrašnji dan i idealan jesenji dan. Ugodne dnevne vrijednosti zraka od oko 24-27 stepeni, pretežno sunčano i suho vrijeme. Svakako se treba iskoristiti za aktivnosti na otvorenom, budući da prvi dan vikenda donosi kišne intervale, praćene padom temperatura. Na jugu naše zemlje je potpuno drugačija vremenska slika. Dan ćemo započeti uz slabe padavine, od poslijepodnevnih sati pljuskovi praćeni grmljavinom. Ipak u Neumu uglavnom oblačno vrijeme, neki lokalni pljusak moguć je krajem dana, do kraja sedmice bez veće promjene. Promjenjivo povremeno uz kišu očekuje se u susjednoj Hrvatskoj. Na Jadranu temperature zraka u porastu zbog juga koji će mjestimice biti i olujan. Pretežno oblačno vrijeme prognozira se u Srbiji. Živo u termometru dosegnuće do najviše 28. podioka u Beogradu i Novom Sadu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Budvu i Ljubljanu, u koje će, kao što vidimo, pristići destabilizacija vremenskih prilika. Stigli smo do kraja vremena. Vama, dragi gledaoci, hvala na izdvojenoj pažnji i iza 19 sati ne propustite pogledati serijski program. Na repertuaru su Kara Tahta, Jedina ljubav, Tim i Sjenke i Amanet. Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Danas nas u Hercegovini očekuje oblačno vrijeme, u Bosni djelimično vedro. Povremeno lokalni pljuskovi se očekuju u Hercegovini i jugozapadu Bosne. Jače padavine se očekuju noći na subotu, a vjetar jak južnog smjera. Povremeno će biti i olujnih udara. U istočnoj i centralnoj Bosni petak će biti najtopliji dan u ovoj sedmici. Maksimalna dnevna vrijednost zraka dosegnuće do najviše 27. podioka u Zvorniku, što je svakako iznad prosjeka za ovo doba godine. U večernjim satima drastičan pad temperature te slaba kiša koja će prijeći u pljuskove ponegdje praćene i grmljavinom. Uglavnom oblačno vrijeme očekuje se u Semberi i Posavini, postepeno razvedravanje kako dan bude odmicao. U ovoj regiji će biti zabilježena i današnja najviša temperatura zraka od čak 28 stepeni u Bijeljini. Navečer svakako ne zaboravite kišobrane, budući da će uslijediti padavine. Vjerujem da je mnogima na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje današnji dan i idealan jesenji dan. Ugodne dnevne vrijednosti zraka od oko 24-27 stepeni, pretežno sunčano i suho vrijeme. Svakako se treba iskoristiti za aktivnosti na otvorenom, budući da prvi dan vikenda donosi kišne intervale praćene padom temperatura. Na jugu naše zemlje je potpuno drugačija vremenska slika. Dan ćemo započeti uz slabe padavine, a od poslijepodnevnih sati pljuskovi praćeni grmljavinom. Ipak u Neumu uglavnom oblačno vrijeme, neki lokalni pljusak moguć je krajem dana. Do kraja sedmice bez veće promjene. Promjenjivo povremeno uz kišu očekuje se u susjednoj Hrvatskoj. Na Jadranu temperature zraka u porastu zbog juga koji mjestimice može biti i olujan. Pretežno oblačno vrijeme prognozira se u Srbiji. Živo u termometru dosegnuće do najviše 28. podioka u Beogradu i Novom Sadu. Od gradova iz okruženja izdvajamo Budvu i Ljubljanu, u koje je, kao što možemo vidjeti, pristigla destabilizacija vremenskih prilika. Stigli smo do kraja vremena. Vama, dragi gledaoci, hvala na izdvojenoj pažnji i svakako ostanite uz program UBN televizije. Dobar dan, dragi gledaoci. Danas u Bosni i Hercegovini očekuje se oblačno vrijeme. U Bosni sa slabim snijegom ili susnježicom, u Hercegovini kiša. Vjetar slab sjevernog smjera, u Hercegovini jugo u jutarnjim satima. Istočna i centralna Bosna će se i dalje nalaziti pod utjecajem sekundarnog ciklona, te će se padavine u vidu susnježice ili snijega zadržati veći dio dana. Nakon dužeg perioda iznad prosječnih temperatura, u jutarnjim satima one će biti u minusu. Kako dan bude odmicao, živo u termometru dosegnuće do najviše 10. podioka u Višegradu, nešto hladnije u Travniku i Zenici 3. Slična vremenska slika i u Semberi i Posavini. U jutarnjim satima nešto jači intenzitet padavina. Od popodne doći će do kratkotrajnog prestanka, te će dominirati oblačno vrijeme. Maksimalna dnevna vrijednost zraka iznosit će 6 stepeni.
Snijeg će na zapadu i sjeverozapadu zahvatiti Veliku Kladušu, Cazin i Bihać. U ostatku regije jači intenzitet kiše, koji će u drugom dijelu dana preći u susnježicu. Poboljšanja vremenskih prilika još nema na vidiku. Kišni intervali na jugu naše zemlje nastavit će se u Mostaru, Širokom Brijegu i Međugorju. U ostalim gradovima snježne padavine. Maksimum u ovoj regiji i u cijeloj zemlji očekuje se u Neumu i Mostaru sa čak 14 stepeni. Novu sedmicu u susjednoj Hrvatskoj započet ćemo sa olujnom burom koja će pojačati dojam hladnoće. Padavine se prognoziraju naredna dva dana. U Srbiji suho i relativno stabilno vrijeme sa maksimumom od 12 stepeni u Nišu, gdje će ujedno dan proticati uz sunčane intervale. Od gradova iz okruženja izdajemo Beč, u kojem će ponedjeljak proticati uz pretežno sunčano vrijeme i narednih dana slična vremenska slika. Toliko vremenu, hvala vam na izdvojenoj pažnji i ostanite uz program OBN televizije. Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas pretežno oblačno vrijeme sa kišom, a na planinama sa susnježicom ili snijegom. Na krajnjem sjeverozapadu Bosne je moguć slab snijeg. Prema danu ili u toku noći prestanak padavina. Maksimalna dnevna vrijednost zraka kretaće se između 12 i 14 stepeni. Nova destabilizacija zahvatit će istočnu i centralnu Bosnu. Jači intenzitet padavina očekuje se u jutarnjim satima, a tokom dana doći će do razvedravanja. Susnježica će zahvatiti Zenicu, Travnik i Zvornik, dok će se u ostatku gradova ove regije zadržati kišni intervali. U Goraždu će biti zabilježen maksimum od 12 stepeni. Osjetan pad temperatura u Semberi i Posavini. Susnježica će zahvatiti sve gradove ove regije. U noći na subotu prognozira se grmljavinsko nevrijeme. Temperaturno kretanje od najviše 5 u Bijeljini do najniže 3 stepena u Gradačcu. Na zapadu i sjeverozapadu očekuje se izmještanje ciklona, što će prouzrokovati prodor hladnijeg vazduha. Tako će temperature biti realne za ovo doba godine. Maksimum će dosezati do najviše 5. podioka. Na jugu naše zemlje možemo očekivati nastavak kišovitog vremena. Prvi dio dana donosi slabije padavine uz jutarnje minuse, a u ranijim večernjim satima mogu pasti znatne količine kiše. Kratak predah od padavina već od sutra. Živo u termometru dosegnuće do najviše 16. podioka u Neumu i Trebinju. Subota u susjednu Hrvatsku donosi nastavak padavina. U unutrašnjosti će biti susnježice ili snijega. Na sjevernom dijelu Jadrana zapuhaće jaka, ponegdje i olujna bura. Destabilizacija i u Srbiji. Susnježica se prognozira u Novom Sadu, gdje je ujedno i najniža dnevna vrijednost zraka od 6 stepeni. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu i Beč, u kojim se očekuje susnježica. Pratili ste vremensku prognozu, hvala na pažnji i ostanite uz program OBN televizije. Poštovani gledaoci, želim vam dobroveče. Kiša, pljuskovi, grmljavina i sutra širom Bosne i Hercegovine. Vjetar slab do umjerene jačine većinom južnog i jugozapadnog smjera. U jutarnjim satima u istočnoj i centralnoj Bosni uz prisutnost niskih tmurnih oblaka, koji će biti praćeni slabom kišom. Od poslijepodnevnih sati sve veća mogućnost za grmljavinsko nevrijeme, ponegdje i grad. Temperature su, kao što možemo vidjeti, u padu, te definitivno nisu u skladu za ovo doba godine. Tako će maksimalna dnevna vrijednost zraka od 26 stepeni biti zabilježena u Zvorniku. Kišobrani će i danas biti potrebni u Semberi i Posavini, u ovoj regiji nešto niže vrijednosti zraka, koje će se kretati između 23 i 26 stepeni. U večernjim satima osjetno hladnije uz prisutnost jugozapadnog vjetra, te su dugi rukavi itekako potrebni. Slična vremenska slika i na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Uglavnom oblačno vrijeme praćeno povremenim pljuskovima. U večernjim satima i grmljavinom, živo u termometru dosegnuće do najviše 23. podioka. Da li je došao kraj ljetu ili će ponovno uslijediti poboljšanje vremenskih prilika, ostaje još da saznamo. Kišni intervali dominirat će tokom cijelog dana na jugu naše zemlje. U jutarnjim satima nešto jači intenzitet pljuskova praćen udarima gromova. Budući da će puhati nešto jači intenzitet vjetra, svakako se treba toplije obući. Temperature će se navečer spuštati i do 11. podioka. I u Hrvatskoj česta kiša, koja lokalno može biti i obilnija u Dalmaciji. Zapuhaće umjeren do jak jugoistočnjak. Najviša dnevna vrijednost zraka biće zabilježena u Dubrovniku i Splitu sa 25 stepeni, što je takako nije standardna ljetna temperatura. Kiša do daljnjeg u susjednoj Srbiji. Nakon dužeg perioda sunčanih intervala, vjerujem da ovu mnogi od vas nisu očekivali. Nestabilna vremenska slika i u gradovima iz okruženja. Poboljšanje vremenskih prilika u četvrtak će pristići u Skoplje. Pratili ste vremensku prognozu OBN televizije. Hvala vam na izdvojenoj pažnji i od 20 sati ne propustite pogledati seriju Usamljena srca.